Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim jednostavnu i vrlo ukusnu tortu koja je posebna po tome što je možete pripremiti u fritezi na vrući zrak. Biskvite sam ispekla u kosori i air fryeru i jednostavno su savršeni, a tu je i odlična krema te nezaobilazni osvježavajući okus jagoda. Prvo ćemo pripremiti smjesu za biskvite. U veću posudu ubacit ću 2 jaja i 1 žumanjak. Zatim sipamo 120 g šećera i 10 g vanilin šećera, a dodat ćemo i 120 g maslaca sobne temperature. Ulit ću 50 ml mlijeka te sipati 120 g glatkog brašna. Na kraju još dodajem 5 g praška za pecivo te prstohvat soli. Sve ćemo izmiksati da se sastojci dobro povežu. Zatim ću nauljiti kalup promjera 18 cm na čije sam dno stavila papir za pečenje. Premazat ću i dno i stjenke. Od smjese ćemo ispeći 2 biskvita, pa ju je potrebno podijeliti na 2 jednaka dijela. Prvu polovicu ubacit ću u kalup, te je lijepo izravnati. Kalup zatim prebacujem u ladicu svoje kosore Dual Blaze friteze na vrući zrak. Te ću ispeći biskvit na 150 stupnjeva 20 minuta koristeći air fry mod pečenja. Biskvit se savršeno ispekao, pa ću ga odmah preliti s 90 ml mlijeka. Nakon 10 minuta obrubit ću ga nožićem i izvaditi iz kalupa zajedno sa papirom za pečenje. Na isti način ispeći ćemo i drugi biskvit. Prije nastavka oba biskvita ostavljamo da se ohlade na sobnu temperaturu. Za kremu trebamo 100 g maslaca sobne temperature, 50 g krem sira, kao i 100 g šećera u prahu, pa ćemo sve izraditi mikserom. Na redu je slaganje torte. Uzet ću jedan biskvit i okrenuti ga tako da prema gore bude donja strana. Nanijet ćemo kremu na biskvit pa je poravnati pazeći da ne ide preko rubova. Mali dio kreme ostavljamo za kasnije ukrašavanje torte. Zatim ću nanijeti 150 g džema od jagoda i pažljivo ga rasporediti. Sve ćemo poklopiti s drugim biskvitom, lagano ga pritisnuti i ostaviti tortu u frižideru 4 sata da se krema stvrdne. Prije posluživanja tortu po želji možete ukrasiti s malo šećera u prahu. Nakon toga ću od ostatka kreme napraviti mala postolja i na svako staviti polovicu jagode. Ova fina tortica je gotova i spremna za posluživanje. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima.
Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!